Dobrodošli, dragi moji, drago mi je da ste tu, drago mi je da ste uključili i da ste me tako dugo čekali. Hvala na razumijevanju, stvarno je bilo ozbiljno, bila sam bolesna, bilo je za riješiti puno stvari, preselila sam se itd. Nije važno za vas, ali vam se želim svima vama svjetlo, ljubavi, sreće i zdravlja, neka vas prate svuda kuda god idete i što god radite, jer vas volim puno, puno. Nadam se da ćete i danas lajkovati i šerovati, da ćete komentirati i dijeliti moja videa kao uvijek, da idemo opet napred i da se sazna da sam se opet vratila. Imaćemo dvije grupe, opća čitanja su to sve, za privatna pogledajte dole u opisu, ima moja email adresa i moja Facebook stranica. Ovdje prva grupa kineskinja, dva puta kineskinja, broj 17 i ljubav. Vi, on i ona je danas tema. Pronađite sami ko ste i ako ne rezonirate u jednoj grupi, pogledajte i drugu, a ovo vam je druga grupa, broj 22. Idemo na čitanje. Odlučite i ovdje sami koja ste osoba, da li ste ovdje osoba koja ste ljubavnica, ljubavnik ove glavne osobe ili ste treća osoba koja čeka na svoju priliku ili ste možda i vi glavna osoba i želite jednostavno znati kako osjeća koja strana za vas. Da vidimo sada kako misli ova osoba o vama u sredini, kako vi mislite za nju, kako mislite vi ovdje za ovu treću osobu, kako misli ova treća osoba za vas. Odlično. Onda idemo. Vi mislite za ovu osobu da ovdje nekako se nešto izgubilo. Ovdje ima puno uspode. Što se dogodilo? Imate depresije? Imate nesigurnosti? Ili vaša osoba ima depresije, nesigurnosti i uzbuđena je, možda čak i bolesna? Vi ili vaša osoba je bolesna i nekako ne zna dalje? Da li ste to vi? Pišite mi. Kako misli ova osoba za vas? Ovdje ima jedan problem vaša osoba. Ta osoba na koju mislite, misli da sve što je nekako pozitivno, lijepo, ne traje dugo. Da se nakon jednog kratkog vremena okonča i onda počinje opet iz početka. Ta priča je jedna priča koja počinje, staje i tako jednu vječnost. Nekako se vaša veza uvijek brzo završava. Tako misli o vama. Da vidimo sada kako misli za ovu treću osobu. Ovdje osjeća da za ovu treću osobu koju ima pored sebe ili možda glavnu osobu prema tome koja ste vi osoba, da ovdje dobiva nešto natrag. I da ova veza možda nije tako po osjećaju, po srcu, već više nekako duhovna veza. I da ovdje se ova veza sve više razvija. Sve se više razvija prema nečemu o čemu ova osoba sanja, želi, ima želje, ima osjećaj da ovdje dobiva nešto natrag, da će ovdje dobiti ostvarenje svojih snova. Kako ova osoba misli za nju? Ovdje ova osoba kaže da ovdje ima, izgleda, velike pobjede, da ovdje može doći
puno više u ovo, doći do puno više u ovoj vezi ili sa ovom osobom ili sa vama ovdje koji ste u sredini, da može puno toga postići i da ovdje ima dobra očekivanja i da ovdje može očekivati dobru budućnost. I sada nekako misle o vama da se moraju promijeniti uloge između vas i njega. Oni koji ne razumijete, u sredini je ova osoba koja ima dvije osobe. Vi ste ili jedna osoba sa jedne strane ili druge strane. To odlučite sami, ne mogu vam ja reći ko ste vi. I ovdje misli na to da se mora nečega odreći. Što se tiče vas, nekako ovdje ima nečega, ali pazite ovdje da vam se ova osoba za vas koji ste usretni između dvije osobe, da vam se ova osoba ne povuče. Ona ima velika očekivanja, vidi vas kao pravu priliku, ali kaže ovdje se nešto mora, ovdje se nešto mora okrenuti, ovdje se mora nešto preokrenuti, promijeniti, ovdje mora doći do promjena. Izgleda da vi koji ste ovdje u sredini, ovdje ne pokazujete srce. Ne pokazujete srce, ali to je isto tako to što dobivate od ove strane. Od ove strane nekako su se izgubile sve nade i ima samo još uzbuđenja i šta ja znam, neke žalosti. I izgleda da vi koji ste u sredini još uvijek držite na ovoj osobi ovdje gdje ne dobivate ništa. I vidite da dobivate ovdje, ali se ne ponašate pravilno. Da vidimo osjećaje. Da vidimo osjećaje. Kako vi ovdje na desnoj strani koji čekate na ovu osobu, kako osjećate za ovu osobu? Ja bih rado dala imena, ali onda ću opet vas puniti. Kako ova osoba u sredini osjeća za vas? Aha. Kako ova osoba u sredini osjeća za jednu treću osobu, a ta treća osoba za nju. Da vidimo. Oh, ovdje se radi o pravilnoj prilici, o pravilnoj osobi, o osobi mog života, muža, žene, neko ko je stvarno kandidat za ozbiljnu vezu, za ozbiljan život, za čvrst život, ne samo ljubavnici, već se misli i na brak. Sve ove tri osobe misle na to da nađu svoju drugu polovicu. Tako, sada ovdje, ova osoba je ispunjena. To se već pokazuje u prvoj karti u mislima, gdje je jako uzbužena i ovdje je isto uzbužena jer ne zna više gdje se nalazi, gdje gazi, što joj se dešava. Normalno, točno zna kako bi se trebala ponašati. To je njeno polje, to je njen dom, ali ovdje ne zna. Ima čežnju, ima bolove, moli se Bogu, ali ne može naći pravi put. Sasma je zbunjena. Sasma je zbunjena i u osjećajima i u mislima. Ovdje ju stvarno goni čežnja i žalost, pa čak možda i plač, depresije, uzbuđenje. Kako ova osoba u sredini osjeća? Da je to bila jedna dobra prilika za novi početak, da ovdje treba još najprije saznati kuda to ide i nekako ova osoba u sredini
je jako upuštena. Upušteno se osjeća i kaže, dobro, da vidimo da li ću još nešto dobiti ovdje ili neću. Nekako ovdje još ima očekivanja, još ima ljubavi sa ove strane i ova osoba bi bila spremna odskočiti od ove strane na ovu stranu, ali mora biti najprije sigurna da ovdje ima stvarno one prave mogućnosti da je se ovdje sreća piše i da ova osoba sa ove strane misli sa ozbiljno. Ova osoba koja je u sredini, kako osjeća za ovu osobu prema tamo? Ovdje osjeća da ima samopouzdanje, da je slobodna, da može raditi što hoće i da vodi taj put tamo gdje ona hoće. Ovdje ova osoba u sredini, za ovu osobu, treću osobu, ako ste to vi, ona misli i osjeća za vas da ona vodi, da ona radi što hoće i da vi plešete tako kako ona svira. A vi koji ste treći ovdje, vi kao da čekate na jednu priliku, da dođe ovdje do strasti. Ovdje vas to raspaljuje. Vi osjećate ovdje da ste u sukobu sami sa sobom. Ima velike ljubavi, vi ste se zaljubili ovdje i izgleda da prepuštate puno. Vi mislite da će doći vaša prilika, da će vam dragi Bog dati tu priliku i tako osjećate i tako čekate. Ali ipak ste ovdje u sukobu sami sa sobom. Vi koji ste u sredini, pazite da ovdje nekoga ne iskoristite i nečije osjećaje ne iskoristite i da u isto vrijeme izgubite oba dvije osobe. Kuda će to voditi? Kako bi se trebali vi ovdje ponašati? Vi ovdje bi trebali raščistiti na prvoj, u prvoj slici, sami sa sobom. Vi ovdje u sredini koji ste, promislite što želite, što očekivate još od života. Ne očekivate vi od osoba, vi očekivate od života, imate jedan život i odlučite što želite od tog života i budite spremni platiti tu cijenu, jer sve što u životu radimo moramo platiti tu cijenu. A vi treći ovdje na zadnjoj poziciji vam mogu samo reći, nemojte se dati iskoristiti. Pazite ovdje da ako vidite ovdje priliku da pokažete i vi svoje lice, svoje potrebe, svoje zahtjeve. Da vidimo kuda to vodi između ovih dvoje, kuda to vodi između vas dvoje. Ovdje se izgleda da ćete se vi dvojica ovdje jedan od drugoga odreći. Da ćete ići svaki svojim putem, ali želim još jednu kartu. Prijateljstvo, vjernost ostaje ne na ljubavnom polju, već na prijateljskom polju. To znači, opet ćete se čuti, opet ćete se vidjeti, možda imate i zajedničke prijatelje, ali ovdje na ljubavnom polju se gubi ova sreća i povlačite se jedan od druga i povlačite se isto ako sada jeste u javnosti, povlačite se i iz javnosti. Da vidimo ovdje za vas dvoje, ovdje se, će se razvijati puno zaštite, ljubavi, ovdje će se umiješati sudbina, ovdje će se razviti nešto veliko, nešto zdravo. Ovdje, i ako ovdje prevaga misao od srca, ovdje se misli pravilno,
Ovdje se misli na to da dođe do jedne zdrave veze i ovdje ćete biti podrška jedan drugome. Ovdje će doći do velike moći, do velike snage i ova veza će rasti. Dragi moji, žao mi je. Ah, idući korak smo zaboravili. Dobro, ajde. Da vidimo idući korak svakoga. Idući korak od vas prema ovoj osobi koji će biti. Sad sam vam rekla ishod, a nisam idući korak napravila. Idući korak ove osobe prema vama. Kako će... Idući korak ove osobe prema ovoj osobi, trećoj osobi i treća osoba prema vama. Ovdje će još biti puno briga, ispod deka su brige, razmišljanja, pa možda čak i prevare, pa se ne varate sami sebe, a mislite da varate nekog drugog. I da vidimo sada ovdje. Ovdje ova osoba prema ove osobi misli da dolazi i odlazi i nekako ima prolazne misli. Ništa čvrsto, tako kako se i na kraju pokazuje, prijatelji, dolazim, odlazim, ali nema ovdje čvrste veze. Može se desiti da se ovdje radi u budućnosti, idući korak, da ćete se svesti samo onda kada ćete se slučajno svesti ili povodom nekog posla, nekog putovanja ili slično. Dragi moji, to su sve trenutne energije, to se može promijeniti u toku vremena. Za sada su te energije takve kakve jesu. Ova osoba prema vama, ova osoba prema vama ide na neki kratki put, ali ova osoba nekako kao ta odlazi sama. Odlazi bez vas. To je idući korak. Mogla bi čak reći ovdje da žao mi je za one koji ste u toj situaciji, da vam kaže ovdje ipak doviđenja, jer vi nećete tako kako ona hoće. A ova osoba u sredini prema ovoj osobi nekako vama pada kuća. Da li ćete napustiti svoju kuću? Da li ćete napustiti stan? Da vidimo sada što se ovdje dešava. Da li ćete ići sa ovom osobom? Idući korak. Zašto? Neku žalosnu vijest ćete dobiti što se tiče kuće, stana, nečega. I to će biti idući korak i biti će povod nekog koraka prema ovoj osobi. A ova osoba prema vama nešto kao da želi vratiti natrag. Nešto vam želi uzvratiti. Pazite, dragi moji, vi koji ste ovdje u sredini, da vam se ovdje neko ne osveti. Da vam se ovdje neko ne osveti i to, točno to što ste vi napravili sa ovom osobom, ona će vama vratiti. A to izgleda da gubite onda ovdje i ugled. I to vam vraća. Da li ste nekoga ismijali? Da li ste za nekoga pričali loše? Što je god to? Što je to god bilo? Da li ste ga iskoristili, njegovu dobru dušu? Ova osoba će to vama vratiti natrag. I to ćete vi tek shvatiti kada vam to vrati natrag i biti ćete jako žalosni, jer se time onda gubi sreća. Ali kako sam vam rekla, ovo su trenutne energije i to će vam trebati, jer na kraju kraja ćete se promisliti da li hoćete ovu
sreću izgubiti ili nećete. Jer ovdje na kraju kraja ishod je da dođete zajedno do moći i to je povezano sa prvom kartom, sa mislima ove osobe, da se ovdje mora nešto promijeniti da bi došli ovdje do jedne čvrste veze. Da vidimo što kažu vile za vas sve. Ne. Vile. Interesantno. Pazite ovdje, vi koji ste na prvoj poziciji, sada je pravo vrijeme da nešto okrenete, da nešto potegnete. Sada je pravo vrijeme da se odlučite gdje vam je ugodno da gledate na ono što vama ugađa. Ne ono što morate ili mislite da morate, nego ono što je vama udobno. Ono što vi stvarno volite. Ono o čemu stvarno uživate. Znači, pokrenite se. Sada je pravilan trenutak da gledate na sami sebe i da pogledate u sebe, u vaše ili u svoje prave želje i sve ono što vama treba, što vam je potrebno za dušu i srce, ne samo za džep. Vi u sredini, kaže ovdje, ajde, napusti to staro i idi novim putem. Idi napred, idi dalje, ti imaš snagu, ti to možeš, ostavi ovo što ne vrijedi, ostavi iza sebe. Vi morate odlučiti. Morate odlučiti da ostavite nešto iza sebe. Vi morate odlučiti kuda ćete, lijevo ili desno. I sada vi to možete. Sada, kada promatrate, dosta je bilo promatranja. Idite dalje, odlučite. Sada imate snagu za to. Nemojte čekati da vas neko opet obedi da idete na neki površan put sa nekim gdje ne znate gdje će izaći. A treća, ovdje se radi o tome da će djeca ili čak i trudnoća imati utjecaj na ovu čitavu situaciju. Da li ćete vi sami, neko od vas ovdje, ostati u drugom stanju ili je neko drugi, trebali bi biti zahvalni za to. I ova karta pokazuje da će jedno dijete biti važno u vašim odlukama. Veselite se i pozdravite ga, neka vam bude živo, zdravo. Čije to god dijete, ako nije vaše, ako je snahe, ako je sestre, čije god to dijete, ja to ne znam, ne mora biti da ste vi trudni, može biti neko drugi koji je jako značajan za vas. U tom smislu želim vam sve najbolje, puno sreće, zdravlja i ljubavi do drugi puta. Hvala na gledanju. Vi, on, ona, kako mislite vi za nju, njega, kako on za vas, kako misli on za ovu treću osobu, ili ste vi treća osoba, odlučite sami, i kako misli ova treća osoba za njega, za nju. Da vidimo sada ovdje, vi mislite za vašu osobu da je to vaša velika ljubav i da je to ostvarenje vaših želja i da se to treba ostvariti i da ovdje ima potencijala, imate nade i sa ovom osobom želite u svakom slučaju jedan novi početak. Ova osoba kako misli za vas? Ova osoba misli za vas da se pokazujete drugačije nego do sada. Da ste drugačiji, da ste se okrenuli, da ste se promijenuli. I da su se okrenule uloge.
To znači, ako je do sada on bio taj koji je naređivao, naređivate sada vi. Ako je on do sada pokazivao put, sada pokazivate vi put. I nekako misli za vas da su te sve promjene nekako... ne može ih pregledati, ne može vidjeti, ne može razumjeti. To ima jednu dobru i jednu lošu stranu za njega. I misli za vas ovdje da bi se trebala od vas ili ona odstraniti, da bi se trebala vas odreći, ili misli za vas da ste vi otišli i da ćete vi otići iz te veze i da više nećete biti sa njim, sa njom. Utoliko vaša osoba jednostavno vidi ovdje velike promjene u vama. Sada, kako ova osoba u sredini, o ovoj osobi se radi, misli za ovu treću osobu, možda ste vi ta treća osoba, misli da se ovdje izgubila kontrola. Misli da ovdje ima loših vijesti i da su se izgubili ritmi. Da ovdje, kao da su se već izgubili i da ovdje ima puno strahova. Tako misli za nju. Ili ova osoba je puna strahova i da je izgubila kontrolu nad samim sobom. Ili ova osoba za koju pitate više uopšte ne zna gdje se nalazi sa tom osobom, da li ovdje još ima šansa, da je dobila loše vijesti, ili ova druga osoba je isto dobila, čula nešto, možda o vama ovdje koji se na prvoj poziciji i da ovdje ima puno strahova u toj vezi. Tako misli ova osoba za nju, za njega, a kako ovdje se vraćaju misli. Ova osoba misli da je sve u redu. Ova osoba misli da je to sve tako kako je bilo. I da ovdje ima snage, da ovdje ima vlade i da će doći do svojih ciljeva. To znači, na našem jeziku, da vaša osoba stoji između dvije osobe, za jednu misli da više ne zna kako dalje i da ima strahove, da ima strahove se ovdje i odvezati. Da ima strahove da ovo više ne može kontrolirati. Niti vas, niti nju. Tako izgleda ova situacija u ovoj igri. Da vidimo kako osjeća ova osoba za vas. Kako osjeća ova osoba za vas? Osjeća ovdje pritisak. Što se tiče vas, osjeća na srcu pritisak. I nekako kao da ima ljubavi, mora nešto napraviti, mora se pokrenuti. Osjeća ovdje, ali da mora to brzo napraviti i da se osjeća kao presiljena, da vam možda pokaže jednu ljubav koja nije takva. Da vidimo kako vi osjećate za ovu osobu. A vi ste romantično zaljubljeni. Da li je to u ovu osobu ili nekog drugog, ali je moje pitanje na vas, jer ovdje ima puno romantike. Vi ste se oslobodili. Vi ste se oslobodili tako kako to vaša osoba vidi. Vi ste odleteli i idete svojim putem. I sada, kao da promatrate i kažete, dobro, tu još ima ljubavi, ali ja ću vidjeti kako će se to razvijati. U svakom slučaju, ovdje je bilo puno romantike. Ako još sada imate romantiku, ili osjećate romantične osjećaje, ljubavne osjećaje za ovu osobu. Vi stojite čvrsto na svojim nogama i znate točno kuda ide vaš put. Vi još to samo osjećate kao da to promatrate, kao da kažete, pa dobro, vidjet ću
kako će ići dalje. Da li još tu ima ljubavi, da li nema ljubavi, jer vaša osoba se osjeća da je pod pritiskom. Kako osjeća prema ovoj trećoj osobi, ovdje je nešto palo, promatra. Promatra ili osjeća čak i daju promatra ova osoba, da vidimo još jednu. Da, da, ovdje treba ravnoteža, ovdje ima povrede, osjeća povredu, ali nekako kao da to ne uzima tako ozbiljno. Ne uzima to toliko ozbiljno, već nekako kaže dobro, povrijeđen sam, povrijedila me, ali to opet dolazi u ravnotežu. Ovdje će se sve opet ispraviti, što je bilo, kako da je bilo, opet će biti kako je bilo, ali ovdje ima povreda. Ovdje ima povreda i zato vaša osoba osjeća prema ovoj trećoj osobi da je izgubila tu kontrolu. Da je izgubila tu kontrolu jer je dobila neke loše vijesti od te treće osobe i definitivno ona je dobila te loše vijesti jer ova treća osoba je sasma na sigurnom podu sa nogama. Da vidimo samo još ovdje ovaj pritisak koji osjeća vaša osoba za vas. O čemu se ovdje upravo radi? Osjeća da ne zna da je na čekanju, da joj nekako ne date pravo, da joj nekako ne otvarate karte, nekako ste tajanstveni, nekako stalno mora misliti na vas, ne zna što da misli i zato je i sa osjećajima pod pritiskom. Ne zna ovdje da li ju još volite ili ju ne volite i to je veliki pritisak za nju. Ova treća osoba kako osjeća za vašu osobu? Ko je to god? Pišite mi. Kako osjeća? Ona osjeća ovdje da su u jednoj kući, u jednom stanu, u jednom prostoru zajedno, ali da kao da više ne razgovaraju. Kao da više nema ovdje spoja. Kao da ovdje kaže svaki živi svoj život. I ako smo zajedno, nismo. Tako osjeća ova osoba prema vašoj osobi. Ovo je sudbinsko, sudbinski spojeno, ali srce se povuklo. Tako osjeća da ovdje više nema ljubavi. To je bila sudbina. To je bio jedan novi početak, tako osjeća. I sada se radi o tome da ovdje radi i mozak, ne samo srce, jer srce je negdje se izgubilo, ljubav se izgubila, ali se promišlja da li još ovdje ima smisla za jedan novi početak, jer se smatra da je ovdje ta ljubav sudbinski spojena, da, a što nebo spoji, čovjek ne treba razdvojiti tako nekako. Da vidimo koji će biti idući korak od vas prema vašoj osobi. Koji korak će napraviti vaša osoba još prema vama, ali će napraviti neki korak prema vama? Koji korak će napraviti prema ovoj osobi, a koji korak će ova osoba napraviti prema njoj, njemu. Ovdje hoću tri pasti, hoću ja ili neću. Da vidimo što kaže duhovni svijet. Vaš korak prema ovoj osobi, vi to prepuštate sudbini. Vi više ne želite odabrati neki put. Vi više ne pristojite na to. Vi kažete ako bude, bude, ako ne bude, ne bude. I sve više ste rekli, dragi Bože, napravi ti sa toga što ti želiš, ja to prepuštam tebi. A vaša osoba ovdje prema vama
Sljedeći korak će biti više prijateljski, neće biti seksualni, neće biti utvaranja. Ova osoba nekako će napraviti jedan korak kao da se povlači iz ove ljubavi, dragi moji. Žao mi je. A prema ovoj drugoj osobi, interesantno, da je moguće ovdje da prema ovoj drugoj osobi počne jedan novi početak ili zatraži jedan novi početak, da se sagradi više, da se ozdravi i da ovdje dolazi do ozdravljenja. Do ozdravljenja. To će pokušati vaša osoba opet se pomiriti sa ovom osobom sa kojom izgleda da ovdje ima puno nesigurnosti, nekih loših vijesti, povreda i svega, nekako će pokušati da ovdje opet se pomiri i da dođe do toga, do čega želi. Sada ovdje, ova osoba, treća osoba prema vašoj osobi, ovdje ima promjene, ovdje ima treća osoba u sredini. Dragi moji, ovdje se radi o tome da se kod osobe, vaše osobe, da li ste i vi možda ta treća osoba, umiješala isto jedna treća osoba. Ovdje ova osoba ima novosti od jedne treće osobe, od nekoga ko je lukav, od nekoga ko želi promjene. I promjena prema, korak prema vašoj osobi će biti da će joj to reći. Reći će joj, čuješ, ima neko drugi u mojem životu. Vidi, žao mi je, ali ja idem dalje. Da vidimo kuda to vodi sa vama, kuda sa njima, šta bi trebali vi učiniti, kako se bi trebali ponašati. Vi ovdje koji ste tu na ovoj poziciji, idite tako dalje kako ste i do sada. Bravo vama, stojite na svojim nogama, idete svojim putem, promatrate i prepuštate to Bogu, to vam je pravi put. Kuda će to voditi? Kuda će to voditi sa vama i sa ovom osobom? Ovdje će doći, opa, vidite, sa jedne strane mi pokazuje kada su pale naopako i ja vam uvijek kažem, onda ih moramo okrenuti. Ovdje se radi o tome da bi trebalo doći do stabilnosti i da bi trebalo prestati loše vijesti. Ali, nažalost, ih moramo okrenuti i ovdje mi kaže da će opet biti to tako kako je bilo i do sada, dolazim i odlazim i to je za vas žalosna vijest. To su žalosne vijesti i pazite da vas ova osoba ne upotrebljava da pravi ovu osobu ljubomornom. Pazite to dobro. Kako će ići, kuda će to voditi sa njima? Kuda će to voditi sa njima? Imajte uvijek na umu, kad se neko rastane ili razvede, da još nije gotov odmah da uđe u jednu novu vezu ili u vezu sa vama, da treba najprije neko vrijeme da se oporavi, da nađe svoj put i još dugo nije rečeno ako se razvede ovdje da ćete vi biti zajedno. Kuda će to voditi sa njima? Ovdje će još biti puno briga. Ovdje će biti puno razmišljanja. I prave promjene neće biti. I izgleda da se ovdje radi o jako puno novaca, dobitku i tako dalje i tako dalje. I da zbog toga će se nekako sklopiti, izgleda svaki će i dalje živjeti svoj život kao i do sada i ova osoba koja je pored vas izgleda da će željeti i sa vama tako dalje nastaviti kako je bilo,
u prošlosti i ako ste vi otišli nekako svojim putem i nekako ste neovisni, ali ona će pokušati i vama to prodati da je tako i za sve najbolje. Što vam preporučuju vile? Napravite svoju kuću, svojim domom, ugodno, lijepo, da se osjećate ugodno, da ste sretni tamo i da cijenite to što imate kod kuće i da ste sretni u svojom domu, u svojoj kući. Za osobu u sredini, kažu vile, ovo je pravilan trenutak da se pokreneš, da napraviš neki korak. Ovo je trenutak da ideš napred. I vi koji ste u sredini znate o čemu se radi i zato pišite mi o čemu se radi. U kojoj poziciji se nalazite, vi ovdje koji gledate, a treća osoba, savjet. Vidite, ovdje ima jedan novi početak. Moguće da dođe ovdje do poroda jednog djeteta. Ne mora biti vašeg djeteta, može biti vaše djece djeteta, da neki postaju baka, deda. I to je jedan veliki trenutak i budite sretni sa time što vam dragi Bog pruža, da imate ovdje nasljedstvo, da imate novi život u sebe i uživajte u tome i budite stvarno zahvalni. Da li je to rođenje ili je nečija trudnoća i još jedan puta dolazi. Ovdje će doći do velike sreće i trebat ćete malo vremena dok se oporavite. Svi tri. I kada će opet početi cvatati cvijeće, onda ćete doći u svoju snagu i onda ćete liječiti i svoje rane. U tom smislu želim vam sve najbolje, puno sreće, zdravlja i ljubavi. Do drugi puta. Hvala na gledanju. Volim vas puno.